U nastavku ćemo malo o edukaciji. Naime, kompanija Bosch poznata je po tome da svake godine mnoštvo novih patenata i novih tehnologija lansira na tržište. Možda niste znali i iznenadit ćete se gdje sve zatičete Boschove proizvode. O tome ćemo malo kasnije, a sada ću reći da se nalazimo u školskom centru, Boschovom školskom centru u Prelogu, koji slavi čak 10 godina postojanja, tijekom kojih je više od 1600 polaznika prošlo kroz napredne tečajeve edukacije. 10 godina je doslovno proletjelo, a tehnološki napredak je za sobom ostavio pregršt najnaprednijih rješenja s kojima se serviseri i tehničari jednostavno moraju nositi. Vremena kada smo sami mogli popraviti vozilo daleko su iza nas. Štoviše, sada za uslugu koju bismo ocijenili izvrsnom, više nisu sposobni niti svi serviseri, jer više nije dovoljno samo prihvatiti posao, a nije dovoljan niti alat. Potrebno je i znanje i jamstvo, a potom i kvaliteta usluge te konstantno držanje priključka s trendovima. Konkretno, za uspjeh je ključno stalno usavršavanje kako se upravo u Prelogu prakticira već spomenutih 10 godina. U Hrvatskoj smo sad već tradicionalno zastupljeni sa odjelom autoopreme, sa odjelom električnih alata, sigurnosna tehnika i toplinska tehnika. Međutim, isto tako, od ove godine imat ćemo ključnu osobu koja će se baviti novim tehnologijama unutar kompanije Bosch, kao što su Industrija 4.0, pametni gradovi i pametni domovi. To su sve relativno u našoj javnosti nepoznata Bosch rješenja, a naš je zadatak sad širu javnost upoznati sa tim našim rješenjima. Evo primjerice jedan podatak, Bosch je proizvođač broj jedan u svijetu mikrosenzora. Sve ovo što imamo pametno umreženo, to ništa zapravo ne može raditi ukoliko nije nadograđeno sa mikrosenzorima. I to je zapravo ta naša snaga uspjeha. Boschov logotip na servisu ili alatu ulijeva povjerenje i umiruje klijenta jer najkraće rečeno jedino je Bosch pravo jamstvo da će svako pitanje i problem dobiti valjani i pravovremeni odgovor. Nije ni čudo kad je riječ o servisnom iskustvu s gotovo 100-godišnjom tradicijom. Bosch je oduvijek bio tu, uz automobile, pa toliko samopouzdanje nije slučajno. Upravo ta njemačka kompanija stoji iza najvećeg broja dijelova vozila, bez obzira je li riječ o sustavima ubrizgavanja, pumpama, senzorima, akumulatorima. Na što god pomislite, čak i na one komplicirane dijelove. Bosch je sudjelovao u razvoju, a naravno potom i u opremi za dijagnostiku ispravnosti te edukaciji. Ukratko, Bosch evoluira u zatvorenom krugu, zbog kojeg nema slabu točku, a dokaz tomu su već spremni seminari i uređaji za servis i održavanje najnovije opreme. Što se sve nudi u ovoj 2016. godini? Pa eto, krenuli smo sa novim školovanjima, na primjer za LED rasvjetu na vozilima, trebate novi regloskop digitalni koji može prepoznati sve različite situacije na tim svjetlima. Onda imamo isto novi seminar za battery management, isto ponuđeno, i eto sad u 12. mjesecu ćemo isto prvi seminar u Hrvatskoj imati za električna i hibridna vozila. Ovo su zapravo tečajevi koji su otvoreni za javnost. Tko sve dolazi još ovdje na edukacije? Tako je, to je jedna priča koja kruži tržištem, da mi radimo školovanje samo za Bosch Car servise, međutim, kogod želi može pristupiti školovanjem. I znači, nisu samo Bosch Car servisi, to su naši moduli, ali isto svi ostali servisi koji su zainteresirani za nove tehnologije. Stalno imate na internet stranici bosch-autoservisi.hr, imate gore jednu tipku vezano uz usluge i tamo kliknete na edukaciju i tamo imate kompletan program u PDF-u i obrazac za prijavu. Kao dokaz kvalitete zapravo vaših programa koje ovdje provodite u edukativnom centru u Prelogu jesu i izlazne ankete, dakle vrlo visoko zadovoljstvo polaznika s onim što su naučili ovdje, kako to komentirate? Pa eto, u proteklih 10 godina skoro 1600 polaznika su prošla različita školovanja i više od 90% su ispunili anketu. I tu se nalazimo na vrlo visokom mjestu. Imamo izlazne ankete od 4,8 na ljestvici od 1 do 5. Mislim da je to lijepa ocjena sa strane naših polaznika i pokazuje kvalitetu i zadovoljstvo. Boschova usluga je uvijek transparentna, pa tako na domaćoj Boschovoj stranici lako možete pronaći sve o seminarima.
organizirani su u trajanju od 1 do 3 dana, po zaista razumnim cijenama, a pregledno su otkriveni i detalji svakog seminara s namjenom, ciljevima i čistim sadržajem svake radionice, koja je dijelom teoretska, a drugim dijelom praktična. Na koncu protekle godine s Boschem otkrivaju nevjerojatan napredak samo po pitanju inovativnih proizvoda, već i inovativne usluge, pa se samo sjetite koliko život pojednostavljaju reparirani Boschovi proizvodi s jamstvom. Svakako tu je i Boschov Quality Scan, koji svakom elementu dodjeljuje transparentnu dokumentaciju popravka, a potom i najnoviji program lojalnosti Ekstra za vjerne kupce. Čitava priča o uspjehu započela je sa Boschcar servisom Autoelektrika Nova, koji je to ovdje, dakle, na ovoj adresi posluje dvostruko. S jedne strane tu je vaš servisni dio, a s druge strane ovaj edukacijski centar. Koliko je zapravo postojanje edukativnog centra i vama pomoglo u poslovanju? Pa u svakom slučaju to je dobra reklama. Zato jer ako imate edukacijski centar, znači da imate i znanje, tehniku, što znači da možete popravljati najmodernija vozila koja dolaze sa najmodernijim tehnologijama. Imate li nekih planova za budućnost, razvojnih planova? Pa razvojni planovi su da imamo nove seminare za nove tehnologije, kao što su hibridi, sad je došla svjetlosna nova tehnologija, dolaze električna vozila, znači širiti se prema tome. Kako stvari stoje, čini se da savršen serviser stoji u Boschovom radnom odjelu, s Boschovim alatom u ruci, ali i znanjem u glavi. Tako izgleda onaj kojemu se s povjerenjem želite obratiti.